Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Želim s vama podijeliti jedan detalj, zato jer od malih nogu našu djecu odgajaju da banke ne mogu bankrotirati, da banke mogu tiskati novca koliko god žele. Ako imalo pratite financije, onda znate da je u dvije godine tiskano više dolara nego što je ikad u povijesti postojalo dolara. Tiskaju koliko god im treba i onda se pojavi jedan bitcoin koji se ne može tiskati, koga može biti samo 21 milijon, ali vratimo se, želim vam pokazati ovo. Znači, tu imamo pravila Pravila za Monopol međutim gore u jednom dijelu ovdje piše u nekim slučajevima banka ne može imati novac, ali pravila igre Monopol će dopustiti znači da bankar izdaje mjenice koje su napisane na običnom papiru. Banka ne može bankrotirati i ovo stoji u svim pravilima kad kupite igru Monopol, jedna od najzanimljivijih igara koji smo mi igrali kao djeca, naši roditelji, naša djeca e, koji će igrati i da se u njihov mozak već sada usađuje da ako ostane banka bez papira, da ljudi da pa nema nikakvih problema, znači uzmete, uzmete komad papira, lijepo to izrežete i napišete sa flomasterom i evo ga imamo igra se može nastaviti. Ista stvar je u životu dođu krize, države tiskaju novac i igra se može nastaviti. Što se događa? Nitko našoj djeci neće objasniti, nitko našoj generaciji nije objasnio što je inflacija, što se događa kad se tiska novac, kad se ova jako zanimljiva igra za djecu igra zapravo u pravom životu. I niko nije nama objasnio kako sačuvati naš novac da nam ga ne uzmu, kako sačuvati naš novac, da ne izgubi na vrijednosti. Nitko ljudima danas neće reći, postoji nešto, postoji Bitcoin, postoje druge stvari, ljudi, educirajte se, mislite na svoju budućnost, mislite na budućnost vaše djece, jer što ga više tiskaju, tako će postati bezvrijedan, a postoji nešto što se ne može tiskati. Hvala vam lijepo.